Rachel Kask, Oris. S engleskoga prevela Vlatka Valentić. Prije leta bila sam pozvana na ručak u nekom londonskom klubu s milijarderom za kojeg su mi se kleli da se dokazao kao osoba liberalnih pogleda. U košulji s raskopčanim gornjim gumbom pripovijedao mi je kako radi na novom softveru, s pomoću kojeg organizacije mogu prepoznati zaposlenike koji su ih u dogledno vrijeme najskloniji okrasti i izdati. Trebali smo razgovarati o književnom časopisu koji kani pokrenuti. Nažalost, morala sam otići prije nego što smo dospjeli do te teme. Pod svaku mi je cijenu htio platiti taksi do aerodroma, što mi je dobro došlo jer sam kasnila i nosila težak kovčeg. Milijarderu je bilo veoma stalo da mi okvirno prepriča svoju životnu priču koja je počela skromno i očito završila s njim kao opuštenim čovjekom koji pliva u lovi i danas mi sjedi preko puta za stolom. Pitala sam se je li zapravo sad poželio otići u pisce, pa bi mu književni časopis bio odskočna daska. Mnogi ljudi žele biti pisci. Zašto ne bi mislio da se onamo možeš ubaciti novcem? Taj se čovjek novcem ubacio u štošta i iz štočega se izvukao. Spomenuo mi je da radi na planu kojim bi se ljudi u osobnom životu riješili pravnika. Razvija i nacrt za plutajuću vjetroelektranu koja bi bila tako velika da bi na njoj moglo stanovati sve osoblje koje bi je održavalo i opsluživalo. Divovska bi se platforma smjestila daleko na otvorenom moru, što bi pak uklonilo neugledne turbine iz obalnog pojasa gdje se nada da će uspostaviti pilot projekti gdje usput rečeno ima kuću. Nedjeljom svira bubnjeve u rock bandu, čisto zabave radi. Čeka 11. dijete, što nije tako strašno kao što zvuči s obzirom na to da su on i supruga svojedobno posvojili 4 iz Gvatemale. Bilo mi je teško probaviti sve što mi je govorio. Konobarice su neprestano donosile nešto novo, kamenice, pikantne priloge, posebna vina. On se dao lako dekoncentrirati, poput djeteta kad dobije previše božićnih darova. No kad me ukrcao u taksi, rekao je uživajte u Ateni, iako se ne sjećam da sam mu rekla kamo idem. Na pisti na Hitrovu puni je avion ljudi šutke čekao da se vine u zrak. Stjuardesa je stajala u prolazu i izvodila pantomimu sa svojim rekvizitima dok se vrtila snimka. Sjedili smo vezani na sjedalima, kao more neznanaca u muku nalik na muk pastve dok se čita misa. Pokazala nam je prsluk za spašavanje s puhaljkom, izlaze za slučaj nužde, masku za kisi koja visi na prozirnoj cjevčici. Provela nas je kroz mogućnost smrti i katastrofe kao što svećenik vodi pastvu kroz tančine čistilišta i pakla. I nitko nije skočio da pobjegne dok je još bilo vremena. Nego smo slušali ili smo slušali na pola uha i razmišljali o drugim stvarima. Kao da smo od tog križanja formalnosti i osude na propast, Bog zna kako otvrdnuli. Kad je snimljeni glas došao do dijela o maskama za kisik, ništa nije narušilo tajac. Nitko nije prosvjedovao niti se oglasio da izrazi neslaganje sa zapovjedi, da se za druge treba brinuti tek nakon što zbrinemo sebe. No ja nisam bila sigurna da je doista tako. S jedne mi je strane sjedio crnomanjac dječak kojemu su se klatila koljena, a debeli palčevi jurcali ekranom igrače konzole. S druge mi je bio sitan muškarac u blijedu lanenu odijelu, izdašno preplanuo s perjanicom sjede kose. Vani je nabreklo ljetno popodne zaglavilo na pisti. Malena su aerodromska vozila nesputano grabila vodoravnim potezima, sklizala se i okretala i kružila poput igračaka, a u daljini je srebrna nit autoceste strujala i svjetlucala poput potoka omeđena jednoličnim poljima. Avion se pokrenuo, zakotrljao se naprijed tako da se u pomaku pogled naoko odmrznuo i potekao kraj prozora isprva polako, a onda sve brže, dok na posljedku nisi osjetio naporan i poluneodlučan uzgon kad se odvojio od zemlje. U jednom se času to učinilo nemogućim, ali onda se doista dogodilo. Muškarac moje desne strane okrenuo se i pitao me kojim povodom idem u Atenu. Rekla sam da idem zbog posla. Nadam se da ćete odsjesti negdje blizu vode, rekao je. U Ateni će biti veoma vruće. Rekla sam da se bojim da neću, a on je izvio obrve
Bile su sjede i iz čela mu rasle neočekivano čupavo i divlje, poput trava u kamenjaru. Odgovorila sam mu baš zbog te osebujnosti. Kad ono što ne očekuješ, doživiš kao da ti sudbina nešto suflira. Ove su godine rano nastupile vrućine, rekao je. Inače nema straha do tek mnogo poslije. Može biti veoma neugodno ako niste navikli. U treskavoj su se kabini trzavo upalila svjetla. Čulo se kako se otvaraju i lupaju vrata i strašan štropot, a ljudi su se meškoljili, razgovarali i ustajali. Muški je glas govorio preko razglasa, zamirisala je kava i hrana. Stjuardese su odrišito koračale gore dolje uskim prolazom obloženim tapisonom i najlonke su im se u prolazu čujno češale. Susjed mi je rekao da na toj relaciji leti 1 ili 2 put na mjesec. Nekoć je imao stan u Londonu, u Mayfairu, no danas, rekao je s nonšalantnim izrazom usta, radije odsjedam u Dorchesteru. Govorio je književnim i uglađenim engleskim, koji se nije doimao posve prirodnim, kao da su mu ga u neko doba pomno nanijeli kistom, poput boje. Pitala sam ga koje je narodnosti. Sa 7 su me godina poslali u engleski internat, odvratio je. Mogli biste reći da sam po manirama Engles, a u srcu Grk. Kažu mi, dodao je, da bi obrnuto bilo mnogo gore. Oba su mu roditelja bili Grci, nastavio je, no u jednom su trenutku cijelo kućanstvo, sebe, 4 sina, vlastite roditelje i razne stričeve i tete, preselili u London i počeli se ponašati u stilu engleskoga visokog društva. Sva su 4 momka poslali u internate, a svoj su dom pretvorili u forum za stvaranje probitačnih društvenih veza, s neiscrpnim dotokom plemića, političara i velepoduzetnika. Pitala sam kako su se uspjeli probiti u tu stranu sredinu, a on je slegnuo ramenima. Novac je zemlja za sebe, rekao je. Roditelji su mi bili brodovlasnici. Obiteljska je tvrtka bila međunarodno poduzeće, unatoč činjenici da smo dotad živjeli na otočiću na kojem su oboje rođeni, otočiću za koji sigurno niste ni čuli, iako je u nedoglednoj blizini poznatih turističkih odredišta. Neposrednoj, jaču. Mislim da hoćete reći neposrednoj. Oprostite, molim vas, rekao je. Naravno, hoću reći neposrednoj. No poput svih bogatih ljudi, nastavio je, roditelji su mu davno prerasli vlastite korijene i kretali se u sferi bez granica među drugim imućnim i važnim ljudima. Naravno, na otoku su i dalje imali velebnu kuću i ondje im je bila obiteljska baza dok su djeca bila malena, no kad je došlo vrijeme da sinove pošalju u školu, preselili su se u Englesku gdje su imali mnogo veza, uključujući i neke koji su ih, kazao je prilično ponosno, dovele u najmanju ruku do periferije Buckinghamske palače. Oduvijek su bili vodeća obitelj na otoku. Roditeljski je brak spojio 2 loze mjesne aristokracije i pritom učvrstio 2 brodovlasnička bogatstva. No tamošnja je kultura neobična jer je matrijarhalna. Moć drže žene, ne muškarci. Imovina ne ide s oca na sina, nego s majke na kćer. Moj susjed rekao da to izaziva obrnute obiteljske napetosti od onih na koje je naišao kad je stigao u Englesku. U svijetu njegova djetinjstva sin je već sam po sebi razočarenje, on je pak bio posljednji u dugom nizu takvih razočarenja, pa su se prema njemu odnosili osobito podvojeno, jer mu je mati željela živjeti u uvjerenju da je curica. Šišali su ga na duge uvojke, odjevali u haljine i zvali ženskim imenom, koji su roditelji odabrali u očekivanju da će napokon dobiti nasljednicu. Ta je neobična situacija imala drevne uzroke, rekao mi je susjed. Otočno se gospodarstvo od najranije povijesti vrtilo oko vađenja spuže iz podmorja i mjesni su mladići stekli vještinu ronjenja u dubinama na otvorenom moru. No bio je to opasan posao i zato im je očekivani životni vijek bio neobično kratak. Muževi su opetovano pogibali, pa bi žene u tim prilikama preuzele upravljanje financijama i što više prenijele ga na kćeri. Teško je, rekao je, zamisliti kakav je svijet bio kad su moji roditelji bili u naponu snage. S jedne strane pun užitaka, s druge silno bešćutan. Primjerice, roditelji su mi dobili 5. dijete, također sina, rođena s oštećenjem mozga, a kad se domaćinstvo preselilo, njega su jednostavno ostavili na otoku, na skrbi niza njegovateljica, a bojim se da se u ono doba i s onolike udaljenosti nitko nije potrudio da odveć pomno istraži koliko su kvalificirane. On još ondje živi kao postariji čovjek djetinjeg uma i naravno nije u stanju ispripovijedati svoju verziju priče. Dotle su moj susjed i njegova braća ušli u prohladne vode engleskih privatnih škola
i naučili govoriti kao mali Englezi. Susjedu su ostrigli uvojke na njegovo veliko olakšanje i prvi je put doživio okrutnost, a uz nju i neke nove vrste jada, usamljenost, čežnju za domom i za majkom i ocem. Prokopao je po džepu na prsima odijela, izvadio novčanik od mekane kože i iz njega izvukao zgužvanu crno-bijelu fotografiju svojih roditelja. Muškarca kruto uspravna držanja u redingotu šivanu po mjeri i zakopčanu do grla, kojemu su se frizura s razdiljkom, guste ravne obrve i debeli uvijeni brk tako crnjeli da se doima nevjerojatno surovim, a ženi je uzanj nenasmiješeno lice bilo okruglo, tvrdo i nedokučivo poput kovanice. Fotografija je bila snimljena 30. godina prošlog stoljeća, rekao moj susjed, prije njegova rođenja. No brak je već tada bio nesretan, jer očeva surovost i majčina nepopustljivost nisu bile puka kozmetika. Jedno su se drugomu strašno inatili, a sukobljene strane nitko nikad nije uspio razdvojiti, osim na veoma kratko vrijeme kad su umrli. No to je priča za drugu priliku, rekao je s blijedim osmijehom. Sve je to vrijeme stjuardesa polako napredovala duž prolaza i gurala metalna kolica s kojih je dijelila plastične pladnjeve hrane i pića. Sad je stigla do našeg reda. Dodala nam je bijele plastične pladnjeve, a ja sam jedan pružila dječaku sa svoje lijeve strane, koji je šutke objema rukama digao igraću konzolu da mogu položiti pladanj na spušteni stolić pred njim. Moj susjed s desne strane i ja skinuli smo poklopce s pladnjeva da nam u bijele plastične šalice koje smo na njemu dobili može natočiti čaj. Počeo mi je postavljati pitanja, kao da je naučio da na to mora misliti. I zapitala sam se što ga je ili tko naučio tu lekciju koju mnogi ljudi nikad ne usvoje. Rekla sam da živim u Londonu, da sam se posve nedavno onamo preselila iz kuće na Ladanju, gdje sam prošle 3 godine živjela sama s djecom i gdje smo prije toga 7 godina živjeli s njihovim ocem. Drugim riječima, to nam je bio obiteljski dom i onda sam ostala da odgledam kako se pretvara u grob nečega, za što više ne mogu nepobitno reći da je bilo stvarno, a ni da je bila iluzija. Nastupila je stanka u kojoj smo pili čaj i jeli mekane biskvitaste keksiće koje smo s njim dobili. Kroz prozore se vidio purpurni sumrak. Motori su jednolično bučali i unutrašnjost aviona se zatamnjela kroz križaljku snopova stropnih reflektora. Sa susjednog mi je sjedala bilo teško proučiti susjedovo lice, no u tami koju je pregibalo svjetlo pretvorilo se u krajobraz izbojaka i usjeklina, a usred njih izvijala se nevjerojatna kuka nosa i s lijeva i s desna stvarala duboke gudure sjene, pa sam mu jedva vidjela oči. Usne su mu bile tanke, a usta široka i blago su zjapila. Potez između nosa i gornje usne bio mu je dug i mesnat i često ga je dodirivao, pa mu se zubi nisu vidjeli ni kad se smješkao. Na njegovo sam pitanje odgovorila da nije moguće objasniti zašto je brak propao. Brak je između ostaloga sustav vjerovanja, priča, a iako se očituje u posve konkretnim stvarima, pobuda koja ga pogoni u konačnici ostaje zagonetna. Stvar je na kraju bio baš gubitak kuće, koja se prometnula u geografsku lokaciju stvari kojih više nema i valjda je predstavljala nadu da bi se jednog dana mogle vratiti. Selidbom iz kuće na neki smo način objavili da smo prestali čekati. Više nas ne možeš naći na uobičajenom broju i u uobičajenoj adresi. Rekla sam mu da mi kod mlađeg sina silno smeta običaj da s mjesta ode s mjesta gdje se trebate sastati, ako vas ondje ne zatekne kad stigne. Umjesto toga vas krene tražiti i živcira se i izgubi. Nisam te mogao naći, poslije ozlojeđano viče. No nema nade da išta nađeš osim ako ne ostaneš gdje jesi, na dogovorenom mjestu. Jedino je pitanje kako dugo možeš izdržati. Često mi se čini, odvratio je susjed nakon stanke, da mi se prvi brak raspao iz najblesavijeg mogućeg razloga. Kao dijete sam znao gledati kako se s polja vraćaju kola sjena, tako prekrcana da mi se činilo kako je pravo čudo da se ne prevrnu. Poskakivala bi i opasno se ljuljala lijevo desno, no za divno čudo nikad se ne bi prevrnula. I onda sam jednog dana to vidio. Prevrnuta kola i na sve strane rasuto sjeno, ljude koji su trčkarali amo tamo i vikali. Pitao sam što se dogodilo i čovjek mi je rekao da su naletjeli na izbočinu na cesti. Zauvijek sam zapamtio, rekao je.
kako mi se to činilo i neizbježnim i blesavim u isti mah. A ista se stvar dogodila s mojom prvom ženom i sa mnom, rekao je. Naletili smo na izbočinu na cesti i samo sletili. Sad mu je jasno da je to bila sretna veza, najskladnija veza u njegovu životu. On i žena upoznali su se i zaručili kao tinejdžeri. Nikad se nisu svađali do svađe u kojoj je sve među njima krahiralo. Imali su 2 djece i zgrnuli poprilično bogatstvo. Imali su veliku kuću u okolici Atene, stan u Londonu, stan u Ženevi, imali su konje i skijanja i 12-metarsku jahtu u vodama Egejskog mora. Oboje su još bili dovoljno mladi da su vjerovali kako je taj rast eksponencijalan i da se život samo širi, pa su sustavno razbijali okvire u koje ga trpamo u nastojanju da obuzdamo njegovu potrebu da se još više proširi. Susjed se nakon svađe nije bio spreman definitivno iseliti iz kuće, pa se preselio na jahtu koja je stajala na sidrištu. Bilo je ljeto i jahta je bila raskošna. Mogao je plivati, loviti ribu i ugošćavati prijatelje. Nekoliko je tjedana živio u čistoj iluziji koja je zapravo bila tupost. Poput tuposti koja nastupi nakon ozljede. Prije nego što bol kroz nju prokola i polako, ali nemilice nađe put kroz gustu maglu u kojoj nema osjeta. Vrijeme se pokvarilo, na jahti je zahladjelo i postala je neudobna. Ženin ga je otac pozvao na sastanak na kojem su od njega tražili da se odrekne svih prava na njihovu zajedničku imovinu i on je pristao. Smatrao je da si može priuštiti da bude velikodušan, sve će to nadoknaditi. Imao je 36 godina i u žilama je još osjećao silu eksponencijalnog rasta, život koji se napinjao da provali iz okvira koji ga je obuhvatio. Može opet sve imati, s tom razlikom što će ovaj put ono što ima i željeti. No, otkrio sam, rekao je dodirujući mesnatu gornju usnu, da je to teže nego što zvuči. Naravno, sve skupa nije ispalo kako je zamišljao. Izbočina na cesti nije mu samo uzdrmala brak, natjerala ga je da skrene posve drugim putom, dugom i besciljnom zaobilaznicom, putom na kojem nije imao što tražiti, a kad mu se čini da njime putuje i dan danas. Kako kad se zbog jedne pobjegle očice raspara cijeli komad odjeće, bilo je teško rekonstruirati slijed događaja i vratiti se do izvorne greške. No ti su događaji tvorili veći dio njegova zrelog života. Od raspada prvog braka prošlo mu je gotovo 30 godina. No što se od tog života više udaljavao, to mu se činio stvarnijim. Ili ne baš stvarnijim, rekao je. Ono što se u međuvremenu dogodilo bilo je dovoljno stvarno. Prava je riječ autentičan. Prvi mu je brak bio autentičan, onako kako mu otad više nikad ništa nije bilo autentično. Što je stariji, sve mu više znači svojevrstan dom, mjesto kamo se čezne vratiti. Međutim, kad ga se iskreno prisjeti, a još više kad razgovara s prvom ženom, što je danas rijetko, opet se budi stari osjećaj sputanosti. No bez obzira na to, sad mu se čini da je taj život proživio gotovo nesvjesno, da se u njemu izgubio, da ga je taj život zaokupio kao što te zaokupi knjiga, pa vjeruješ u događaje koji se u njoj zbivaju i živiš samo kroz likove i s njima. Otac se nikad više nije uspio ni u što unijeti. Više nikad nije uspio na taj način vjerovati. Možda upravo zato čezne za starim životom, jer je izgubio vjeru. Ma što bilo, on i žena stvorili su nešto što je cvalo, zajedno su proširili zbroj onoga što su bili i što su imali. Život im se podao, obilno ih je nagradio i upravo mu je to, sad uviđa, dalo samopouzdanja da sve razbije i danas mu se čini da je to učinio krajnje nehajno jer je vjerovao da slijedi još. Još čega, pitala sam. Još života, rekao je, raširio ruke u gesti primanja. I više ljubavi, dodao je nakon stanke. Htio sam više ljubavi. Roditeljsku je fotografiju vratio u novčanik. Sad je na prozorima bilo crnilo. U kabini su ljudi čitali, spavali, razgovarali.